Zamislite da se sutra probudite i na svom bankovnom računu pronađete točno $4.000. To je to. Nema više depozita, nema kamata, nema drugih prilika. Da si taj novac potrošio na stvari koje ti ne trebaju ili dao ljudima koji te ne poštuju, smatrali bi te budalom. Vagao bi svaki cent. Provjeravali biste stanje na računu svaki sat, pazeći da vam ni lipa ne iscuri iz džepa. Ali evo hladne, surove istine. Tvoj ugled ima vrijednost, a trenutno dopuštaš ljudima da ga troše umjesto tebe. Svaki put kad sudjelujete u tračanju, čak i kao nijemi svjedok, šaljete poruku. Govoriš ljudima, možete me iskoristiti kao kantu za smeće za svoju negativnost. I kad vas ljudi jednom vide kao sigurnu luku za svoju toksičnost, nastavit će se vraćati. Ne zato što vas poštuju, već zato što znaju da ih nećete zaustaviti. Nisi svetac, već suučesnik. U očima grupe, tvoja šutnja je potpis odobravanja. Gradiš reputaciju osobe kojoj se ljudi obraćaju kad žele nekoga uništiti. U sljedećih 10 minuta zaronit ćemo u duboku psihologiju društvene moći. Pokazat ću ti zašto je ogovaranje zamka u koju većina ljudi upada, a da toga nije ni svjesna i kako ga možeš odmah zaustaviti bez da ispadneš dosadan, te pritom zapravo stekneš još više poštovanja. Ovdje nije riječ o tome da budeš ljubazan. Ovdje se radi o tome da postaneš arhitekt vlastitog karaktera. Ali prvo, moramo razumjeti zašto je ovo smeće toliko neodoljivo tvom mozgu. Evolucijski psiholog Robin Dunbar sugerira da je ogovaranje izvorno bilo naše društveno ljepilo, način na koji su male plemenske zajednice gradile povjerenje. U divljini znati tko je pouzdan, a tko varalica, bilo je pitanje života i smrti. Tvoj mozak je programiran da žudi za ekskluzivnim informacijama, jer je tisućama godina informacija značila preživljavanje. Kad ti netko priđe i šapne ti tajnu, tvoj mozak oslobađa dopamin. Osjećaš kao da ste u savezu. Osjećaš se kao da si unutra, kao dio ekipe. Ali u modernom svijetu to ljepilo se pretvorilo u kiselinu. Ono potiče stvaranje spletki i podjela. To je psihološka zamka u kojoj te netko uvlači u lažni savez tako što omalovažava nekog drugog. To je način da se s malo truda osjećaš važnije. Umjesto da napreduju zaslugama, ogovarači pokušavaju sve ostale povući ispod sebe. Ali evo stvarnosti. Ako ogovaraju s tobom, ogovarat će i o tebi. Točka. Čim izađeš iz te prostorije, ti si sljedeća meta. Dopuštajući da se takav razgovor vodi, ne gradiš vezu. Potpisuješ ugovor za buduće uništavanje vlastitog lika. Doslovno im dajete mapu kako da vas manipuliraju. Stop. Pogledaj statusnu igru koju igraš. Ljudi visokog statusa raspravljaju o idejama. Ljudi niskog statusa raspravljaju o ljudima. Razmislite o najpoštovanijem vođi kojeg poznajete. Provode li vrijeme pričajući o tome tko je pogriješio na božićnoj zabavi? Ne, jer znaju da je trač brza hrana društvene interakcije. To je jeftino, lako i ostavlja vas intelektualno pothranjenima. Svaki put kad sudjelujete u širenju glasina, odašiljete vlastiti društveni rang i niži je nego što mislite. Poručujete svijetu da nemate ništa bolje za ponuditi osim tuđih neuspjeha, a to je preraslo razgovore uz aparat za vodu. Sada živimo oko digitalne logorske vatre. Grupni četovi, Slack kanali i komentari na društvenim mrežama učinili su tračeve trajnim. U prošlosti bi glasina s vremenom izblijedjela. Danas je ona indeksirana. Svaki put kad ostavite emoji smijeha na zloban komentar o kolegi, ostavljate digitalni otisak prsta na mjestu zločina. Mislite da je to bezazlena zabava, ali zapravo gradite digitalni trag ponašanja niske vrijednosti. Stvarate reputacijski dug koji će vam kad tad doći na naplatu. Pa kako pobijediti bez spaljivanja mostova? Kako zaustaviti curenje informacija, a da ne izgledate kao policajac u uredu? Evo 3 psihološka resetiranja koja vam odmah daju kontrolu. Reset broj 1. Pozitivni pivot. Većina ljudi se ukoči kada netko počne ogovarati kolegu. Osjećaju društveni pritisak da se slože. Umjesto toga, predstavite stvarnost koja ne odgovara njihovoj pripovijesti. Ako netko kaže, Sarah je danas bila tako lijena, nemojte se prepirati. Jednostavno odgovorite stvarno? To je čudno. Bila mi je nevjerojatno korisna jutros.
Oduvijek sam je smatrao profesionalcem. Utjecaj. Stvorili ste kognitivnu disonancu. Niste im rekli da nisu u pravu. Samo ste pokazali svima u prostoriji da ste osoba visoke vrijednosti koja ne igra tu igru. Učinili ste da im bude vrlo neugodno nastaviti, a da pritom niste bili neugodni. Reset broj 2. Naivno pitanje. Većina tračeva opstaje zahvaljujući nejasnoći. Trač zahtijeva da shvatite poruku bez da oni budu izričiti. Oslanja se na zajedničke pretpostavke. Kada netko dobaci zloban komentar poput "ma znaš kakav je on", nemojte klimnuti glavom. Umjesto toga, izgledajte pomalo zbunjeno i pitajte: zapravo, ne mislim. Što točno mislite? Udarac, ovo je majstorski potez. To prisiljava tračera da se ili povuče ili otkrije svoju sitničavost na način koji ga čini malim, a ne tebe. Većina ljudi je dovoljno hrabra da implicira uvredu, ali vrlo malo ih je dovoljno hrabro da je objasni. Nisi zločesta. Precizan si, a preciznost je smrt tračeva. Reset broj 3. Siva stijena. Ponekad imate posla s vampirom tračeva, nekim tko se hrani vašim šokom i vašim reakcijama. Oni žele vaše OMG ili nema šanse. Ako im to date, hranite zvijer. Umjesto toga, ne dajte im ništa. Bez klimanja glavom, bez izraza lica, samo neutralan pogled i polako "ne bih znaola ništa o tome". Zatim odmah promijenite temu na neki zadatak ili vrijeme. Postajete zanimljivi kao siva stijena. Kada prestane dopaminski udar, tračer će pronaći novu žrtvu. Neće misliti da ste zli, samo će misliti da ste dosadni za dramu. A u ovom kontekstu, biti dosadan je super moć. Ali posljednja tajna nije taktika. Radi se o izgradnji štita od reputacije. Pomislite na stoičkog cara Marka Aurelija. Vjerovao je da ako nešto nije ispravno, nemoj to činiti. Ako nije istina, nemoj to reći. Moraš usvojiti ono što ja zovem pravilom prisutnosti. Nikada ne govori o nekome tko nije u prostoriji, osim ako ne govoriš nešto što bi mu rekao u lice. Ne moraš to najavljivati, samo to moraš živjeti. Kada ljudi shvate da nikada ne sudjeluješ u rušenju drugih, događa se nešto nevjerojatno. Tvoja prisutnost postaje filter. Ljudi će prestati ogovarati u tvom društvu jer se zbog tvoje prisutnosti osjećaju razotkriveno. Postaješ osoba uz koju se drugi osjećaju sigurno, a to je najviši oblik društvene valute. Bez jedne riječi, podigao si standard prostorije. Prešao si iz sudionika na tonućem brodu u arhitekta kulture. Više nisi kanta za smeće. Ti si zlatni standard. Tvoj društveni krug je knjižnica. Svaki razgovor je knjiga koju odlučiš staviti na policu. Za većinu ljudi knjižnica je ispunjena jeftinim tabloidima, poluistinama i tračerskim glasinama. Imaju ogromnu kolekciju bez prave priče. Nemoj dopustiti da to bude tvoja ostavština. Tvoje vrijeme je ograničeno. Tvojih 19.000 dana otkucava. Zaista želiš provesti to vrijeme raspravljajući o tome zašto netko drugi ne uspijeva? Ili želiš to vrijeme iskoristiti za izgradnju nečega što traje? Kad ugasiš ovaj ekran, test počinje. Sutra će se netko nagnuti, sniziti glas i pogledati u tebe tražeći potvrdu. Reći će: jeste li čuli za... U tom trenutku osjetit ćete staru potrebu da kimnete glavom. Osjetit ćete porast dopamina. Nemoj se vraćati u autopilota. Ne budi suučesnik. Budi arhitekt. Koristite naivno ispitivanje. Budi siva stijena. Odbijte ući u arenu. Tvoj ugled je jedina stvar koju zaista posjeduješ na ovom svijetu. Ne dopusti da ga netko drugi potroši umjesto tebe. Napiši mi u komentarima koja je najneugodnija situacija s tračevima u kojoj si bio ili bila i koji od ova 3 reseta ćeš sljedeći put koristiti. Jesi li dovoljno hrabar ili hrabra da danas primijeniš pozitivni zaokret? Ako si spreman ili spremna prestati biti pasivni promatrač i početi preuzimati kontrolu nad svojim društvenim dinamikama, pretplati se. Ovdje ne dajemo površne savjete. Bavimo se dubokom psihologijom moći i karaktera. A ako želiš znati kako se nositi s toksičnim ljudima koji ne shvaćaju poruku, odmah pogledaj ovaj sljedeći video. Arena te čeka. Tvoj karakter je na kocki. Iskoristi to. Vidimo se u sljedećem videu.